Interaktivni zadatak riječi koje nedostaju pronaći ćemo klikom na izbornik Kreira aktivnost. Upišemo naziv naše aktivnosti te unesemo tekst koji želimo. U tekstu možemo izabrati riječi koje želimo da učenik kasnije unosi na točno mjesto u tekst. Sada ću izabrati riječi nasumce. Riječi biramo tako da kliknemo dvostrukim lijevim klikom miša na riječ koju želimo da nam se pokaže gore iznad teksta. Kada smo zadovoljni sa svim riječima koje smo odabrali, kliknemo na gotovo. Ako želimo ukloniti riječi, možemo ukloniti na ukloni sve ili odabrati još neku novu riječ. Naša aktivnost spremna. Možemo provjeriti naše odgovore. Nakon što završimo aktivnost, možemo na ljestvici provjeriti redoslijed odgovora naših učenika, možemo prikazati odgovore ponovo ili pokrenuti ponovo kviz. Igra se uvijek može nanovo urediti klikom na Uredi sadržaj i naravno možemo podijeliti tako da je postavimo kao javnu aktivnost, da je mogu i ostali učitelji uređivati i koristiti ili da je samo podijelimo s našim učenicima.